jedan od živonosnih svjedoka istinitosti ovih riječi Gospodnjih, počiva ovdje pred nama, okrenut licem prema vječnosti, prema neprolaznom carstvu nebeskom, kao bezmjernoj mjeri, kako njegovog, tako i života svih ljudi i svih zemaljskih naroda. Da se zaista ovaj skromni i tihi čovjek, koji je nimalo slučajno dobio ime apostola naroda Pavla, preobrazio u svjetlost svijetu i postao svjetiljka koja na gori stoji. Svjedoci ste svi vi sabrani danas oko njegovog odra. Svjedoci su i ove desetine i stotine hiljada ljudi koji su ovih dana hrlili kao rijeka, ne bili se samo dotakli njega i vidjeli nebeski pokoj i mir zračeći sa njegovog upokojenog lika. Na blaženog spomena patrijarhu Pavlu ispunjuje se očevidno riječ koju je sam izgovorio za druge. Kad se čovjek rodi, cijel svijet se raduje, a samo on plače. Ali treba živjeti tako da kad se on upokoji, cijel svijet plače, a samo se on raduje.